1. svibnja 1995. u 5 sati i 30 minuta ujutro počela je vojno-redarstvena operacija Bljesak. Hrvatska vojska napala je središnji i južni dio snaga takozvane Republike Srpske krajine na području okupirane zapadne Slavonije. U akciji su sudjelovale postrojbe Hrvatske vojske i specijalne policije Republike Hrvatske, 81. gardijska bojna, 5. gardijska brigada, te dijelovi 1. i 3. gardijske brigade uz pričuvne i domobranske postrojbe potpomognute protuoklopno-topničko-raketnim postrojbama. Za samo 31 sat oslobođeno je oko 500 kvadratnih kilometara teritorija Republike Hrvatske koje su zaposjele velikosrpske agresorske snage i uspostavljen je nadzor nad autocestom Zagreb-Lipovac, što je bilo vrlo važno radi nesmetanog prometa autocestom od Zagreba prema istoku Republike Hrvatske. Operacija Bljesak je, u vojnom smislu, bila nastavak operacije Otkos 10 s kraja 1991. godine koja je zaustavljena Sarajevskim primirjem potpisanim 3. siječnja 1992. kada je oslobođen veći dio zapadne Slavonije. Ova je akcija označavala kraj 4-godišnjeg kontinuiranog terora, razaranja i sijanja straha od strane pobunjenih Srba prema Hrvatima na tom području, a za ljude koji su imali sreće, pa su se, za razliku od mnogih, uspjeli spasiti pred agresorima, napokon se bližio trenutak povratka svojim domovima. Okupacija i teror započeo je radi navodne ugroženosti Srba u Hrvatskoj, mita koji srpske vlasti kontinuirano šire o Hrvatima sve do današnjeg dana, a koji su brojni Srbi iz Hrvatske radi vlastitog političkog opredjeljenja rado prihvatili. Neki su se protiv države okrenuli jer su potpali pod masovnu histeriju, a neki su zadržali zdrav razum, odbacili te laži i kao Srbi prihvatili poziv hrvatskih vlasti da ostanu u Hrvatskoj i stavili se na raspolaganje obrani Hrvatske, iako je takvih, nažalost, bilo malo. Smijeta, da. Srpske nacionalnosti? Srpske nacionalnosti, da. Jeste vi ovdje ugroženi? Ne. Za sada nismo ugroženi. A jeste do sad bili ugroženi? Nismo ništa. Zbog čega su ovi ostali pobjegli iz sela? Od straha, panike. Narod je tu naišao kod nas, mi pitamo zašto bježite. Joj, veli, za nama kolju, ubijaju, pale, garda. Jeste vi to vjerovali? Nisam povjerovao, zato nisam ni otišao. Pa ja vjerujem, svi bi se vratili do jednoga. Ne bi se bojali uopšte hrvatskog naroda, mislim, ni nikoga ne bi se plašili. Ništa taj narod nije kriv. Samo panika, Srbin si i ako si Srbin, ubićete te. Eto, to vidite napravo to zlo kod nas. A ko je stvarao tu paniku? Ma čujte, činim se najviše narod izmice. I ja tu pitam ljude, pa daj recite mi konkretno, jeste vidjeli što da je neko ubijen ili tako, masakriran. Ma nismo vidjeli, čuli smo. Znači najviše to tako, čuli smo. A od koga niko ne more ništa konkretno dokazati. I ja sam onda zvali i mene da idem. Rekao, ja ne idem, otvoreno sam rekao, samo što nisam nikoga mogao savjetovati, teško, ne idi, komšija, ne idi, ne moraš ti to nikom garantirati, nego samo lično za sebe. I tako ja sam riješio da ostanem. Niko me nije dirao, susreo sam sa gardistima, sve pošteno, tu kod mene bili. Je vam neko dirao kuću? Ne, ništa. Je li ikome palio kuću? Ne, nije niko. Ni hrvatska kuća nije zgorela tu, ni srpska, ni niko, ničija. U munjevitoj i vrlo uspješnoj operaciji napravljen je značajan pomak ka konačnom okončanju velikosrpske agresije na tlu Republike Hrvatske, što je konačno i ostvareno 3 mjeseca kasnije operacijom Oluja. Agresor je u Bljesku pretrpio značajnu štetu, kako ljudsku, 350 do 450 mrtvih, 1000 do 1200 ranjenih, 1500 zarobljenih, tako i logističku štetu, 6 tenkova, 4 oklopna transportera, 42 topa, 2 skladišta streljiva, velika količina pješačkog naoružanja i druge opreme, a pretrpjeli su i znatnu moralnu štetu.
U skladu sa strategijom odmazdeskovanom u vrhu Srbije, kao odgovor na operaciju Bljesak, izvedeni su teroristički napadi na civilne ciljeve u hrvatskim gradovima. Građani Zagreba napadnuti su raketama s kazetnim punjenjem, takozvanim zvončićima, čije je korištenje u ratovanju zabranjeno Ženevskom konvencijom zbog opasnosti za civile, a građani Siska i Karlovca napadnuti su topničkim projektilima. Projektili iz raketnog sustava Orkan s kazetnim punjenjem padali su na dječju bolnicu u Klaićevoj, pokraj Hrvatskog narodnog kazališta, pri čemu je ranjena prva balerina HNK i tadašnja ravnateljica Almira Osmanović, na park Zrinjevac, pokraj Doma umirovljenika Centar, na samo središte grada Zagreba, Akademiju dramskih umjetnosti, te na zračnu luku Pleso. Napad je naredio Milan Martić, čime se kasnije hvalio pred kamerama. Za ovo što je Tuđman napravio prema vama ovdje, protumjeru, mi smo bombardovali sve njihove grade. I Sisak više puta, i Karlovac, i Zagreb, i juče i danas. To je napravljeno radi vas. U operaciji Bljesak hrvatska je vojska postavila sljedeće operativne ciljeve: razbiti snage neprijatelja i razoružati pobunjene formacije, osloboditi zapadnu Slavoniju, izbiti na rijeku Savu i osigurati državnu granicu. Potrebno je osigurati ostanak civilnog pučanstva na oslobođenom prostoru, ali i omogućiti nesmetan odlazak svima koji to žele. Ovako postavljeni ciljevi predstavljali su veliki izazov pred planere operacije jer su morali ostaviti nesmetani koridor za izvlačenje civila, ali taj koridor je neprijatelj mogao iskoristiti za dovođenje pojačanja. Operacija je zamišljena da se brzim i energičnim djelovanjem duž autoceste iz smjera Nove Gradiške i Novske presjeku snage neprijatelja na dva dijela i oslobode Okučani. U nastavku ofenzivne operacije zamišljeno je da se jakim pješačkim i protuoklopnim snagama izbije na rijeku Savu u širem području Stare Gradiške i da se sruši most na rijeci Savi kako bi se osigurao bok našim snagama iz smjera Bosanske Gradiške. U zamisli je predviđeno dovoljno jakim snagama blokirati Jasenovac i onesposobiti mjesta prijelaza Skelom te spriječiti intervenciju neprijatelja s Banovine iz prostora BiH. Ostalim snagama i snagama MUP-a u drugoj etapi operacije izvršiti rasjecanje i uništenje neprijatelja sjeverno od komunikacije Novska-Nova Gradiška. Jedan od direktnih sudionika, Anton Kukuruzović, tada pripadnik 5. gardijske brigade, ispričao nam je iz prve ruke svoja svjedočanstva prije i za vrijeme operacije Bljesak. Nakon teških, ali uglavnom pobjedonosnih ratnih iskustava s Maslenice i Zadarskog zaleđa te južnog bojišta 1993. godine, u mirnijoj 1994. naša druga bojna 5. gardijske brigade je te godine imala intenzivnu obuku s prelaskom na NATO standarde, a onda smo u prosincu 1994. i siječnju 1995. odradili pobjedonosnu akciju Zima 94, čime smo bili sve uvjereniji u našu snagu i ratno iskustvo, te mogu reći da smo nešto poput Bljeska zapravo jedva čekali. Naša druga bojna uzbunu je zapravo dobila kad je akcija već započela, a ja sam za nju doznao iz jutarnjih vijesti Hrvatskog radija 1. svibnja 1995. pa poziv za uzbunu nisam niti čekao, već sam se uputio u matičnu vojarnu u Našicama. Naime, na glavnom pravcu 5. gardijske brigade, prvoga je dana išla naša 4. bojna, oni su probili crtu u Goricama kod Nove Gradiške, a nas, drugu bojnu u borbeni raspored su uveli u noći s 1. na 2. svibnja, a u zoru 2. svibnja počeli smo s napadom. Ne može se reći da nije bilo pomalo i očekivanog straha, ali želja za oslobađanjem naše Hrvatske je, kad bi se mjerio neki intenzitet osjećaja, bila barem 100 puta jača od svih ovih kočnica. Samo onaj tko je proživljavao kako mu agresor ruši kuću, selo ili grad i ubija njima bliske osobe, znaju kakav je to osjećaj kad se u to, makar porušeno, možeš vratiti kao pobjednik.
Nije nas pokolebalo ni to kad su već na početku našeg napada, neprijateljskim djelovanjem iz pravca Gornjih Bogićevaca dvojica naših suboraca ranjena. Naš je napad započeo u spomenutim Goricama, selu na uzvisini, i za manje od pola sata spustili smo se u Gornje Bogićevce iz kojeg je takozvana srpska vojska Krajine pobjegla glavom bez obzira, u što sam se uvjerio zatekavši još toplu hranu u nekim kućama. No, tu se nismo zadržavali jer je već sljedeće ključno područje koje smo morali zauzeti bilo područje oko istočnog nadvožnjaka preko autoceste i naplatnih kućica kod Okučana, što smo odradili bez gubitaka, iako smo do tamo morali savladati jednu prostranu čistinu južno od autoceste, a jedina nam je zaštita bila izrasla uljana repica. Očito je da se neprijatelj u panici nije organizirao ili usudio pružiti otpor iako smo tu bili izuzetno ranjivi. Zauzevši to područje oko naplatnih kućica imali smo prilike vidjeti kako preko nekoliko stotina metara udaljenog zapadnog nadvožnjaka još uvijek neke grupice napuštaju područje Okučana, ali smo vezom dobili naputak da bez potrebe ne djelujemo po njima zbog civila, što je bilo u skladu sa zapovjedi koju smo dobili prije napada, o zaštiti civila i ratnih zarobljenika. Nismo se ni dugo zadržavali ni na kućicama, nego smo nakon kratke konsolidacije gdje je moja satnija preuzela glavni pravac s tog područja, krenuli cestom i uz cestu koja vodi prema Staroj Gradišci, a sljedeće ključno područje koje imamo za zadaću zauzeti bilo je selo Novi Varoš. Putem smo susretali dezorijentirane vojnike UN-a, Nepalce koji su išli smjerom suprotnim od našeg, noseći bijele zastavice i gledajući nas sa strahom koji je ubrzo i ublažen, budući da im za strah mi nismo željeli davati povoda. Valjda su slušali srpske bajke i mitove o ustašama. I u Novi Varoš smo ušli bez otpora, ali ono što smo zatekli tamo bilo je i za ratne prilike teško, a za Srbe i njihovu vojsku i sramotno. Naime, naišli smo na tenkovima pogaženu kolonu civila. U koloni su sve bila civilna vozila i traktori te poneki manji kamion i u nekima od njih bilo je i mrtvih osoba. Nisam imao vremena brojati i gledati u svako vozilo, ali vidio sam nekoliko starijih te jednu ženu i dijete, što mi je ostalo u sjećanju. Nema sumnje da su Srbi svojim tenkovima gazili vlastitu kolonu civila jer su tragovi gusjenica nešto što se razaznaje vrlo lako, a naši su tenkovi u vrijeme našega ulaska u Novi Varoš još bili u Okučanima. Od naših snaga prije moje satnije tu su ušli izviđači 80. gardijske bojne, kasnije u sastavu 5. gardijske brigade, ali ne treba posebno spominjati da te specijalne grupe nemaju nikakva vozila, pogotovo oklopnjake. Već sam spomenuo izviđače 80. gardijske bojne, nažalost, upravo u Novom Varošu je u junačkoj borbi prsa u prsa poginula većina te grupe, a mi smo zatekli dvojicu preživjelih. Inače, u napadnim djelovanjima izviđači upadaju u neprijateljsku pozadinu sa zadaćom unošenja nemira i skretanja pozornosti neprijatelja s glavnog pravca napada, ali pretpostavljam da ovi nisu imali sreće jer su se tu susreli s bježećim krajiškim ratnicima, od kojih su mnogi također ležali mrtvi na poprištu. Sve to je dojavljeno i ostavljeno našoj logistici na djelovanje, a mi smo iz Novog Varoša u popodnevnim satima nastavili prema Staroj Gradišci. Nedugo nakon pokreta, cesta ulazi u šumu i tu smo naletjeli na zasjedu. U kratkom, žestokom boju gdje smo razbili četnike ranjen je moj vezist Ivan Dražetić Bili, a teško je, u obje noge, propucan Ante Mulalić, inače vukovarski dragovoljac iz našičke skupine i logoraš srpskih logora koji svoju tešku logorašku priču još nije ispričao javnosti. Ni ovi gubici niti već priličan umor nisu nas spriječili nastaviti dalje, ali ubrzo nas je pred ulazak u Staru Gradišku zatekao mrak pa smo, zauzevši položaj za obranu, prenoćili na domak mjesta. Ujutro smo ušetali u Staru Gradišku. Najjači smo na svijetu, tako smo ponosno i mislili i govorili onda, tapšajući i čestitajući radosni i sretni zbog naše Hrvatske koja se nanovo rađa. Realno smo i bili najjači,
a o ovome drugom ne bi sada jer, unatoč svemu, i dalje sam na te dane ponosan i ponovio bi baš sve i danas. Na smjeru istok manevarske snage Hrvatske vojske bile su iz sastava 121. domobranske pukovnije, 80. gardijske bojne Nova Gradiška, 81. gardijske bojne Virovitica, zatim 4. bojna iz 5. gardijske brigade te 1. bojna 123. brigade iz Požege. Topničku potporu na smjeru istok davale su snage iz 1. bojne 16. topničko-raketne brigade, VLR, 2 komada, 18. topnički divizijun, 2. bojna 15. protuoklopne topničko-raketne brigade, te postrojbe protuzračne obrane. Na smjeru zapad manevarske snage su bile iz sastava 125. domobranske pukovnije, 2. bojne 1. gardijske brigade i 1. bojne 3. gardijske brigade ojačane s oklopno mehaniziranom satnijom u kojoj je bilo 10 tenkova i 4 borbena vozila pješaštva M80A. Topničku potporu na smjeru zapad davale su snage iz topničko-raketnog divizijuna 3. gardijske brigade, vod haubica 105 mm i bitnica topova ZIS 76 mm iz 123. brigade Požega, bitnica haubica 155 mm iz 16. topničke brigade, 13. protuoklopni topničko-raketni divizijun te postrojbe protuzračne obrane. Na smjeru sjever manevarske snage su bile iz sastava 52. domobranske pukovnije i 105. brigade Bjelovar, a topničku potporu im je davala bitnica ZIS 76 mm iz 127. brigade iz Virovitice. Opću potporu davale su snage 350. diverzantskog odreda glavnog stožera Hrvatske vojske, avioni MiG-21 i helikopteri Mi-24. Postrojbe MUP-a sa svojim specijalnim jedinicama policije imale su zadaću ubacivanja svojih snaga u pozadinu i rasjeći neprijatelja sjeverno od prometnice Novska, Nova Gradiška te stvoriti uvjete za prodor manevarskih snaga Hrvatske vojske na smjeru Novska-Okučani. Rasjecanje neprijatelja trebalo se provesti na smjeru Kik, Čardak, Trnakovac te smjerom Kričke, Rajčić i Trnakovac, a potom u djelovanju s 52. domobranskom pukovnijom izvršiti čišćenje prostora Psunja. Prvog dana ostvareni su svi postavljeni ciljevi jer je postignuto potpuno iznenađenje, a okupirano područje zapadne Slavonije presječeno je. Drugog dana akcije u 6 sati ujutro uz snažnu topničku potporu otpočeo je istovremeni napad postrojbi na zadanim smjerovima. Izvršen je završni, usklađeni udar snaga Hrvatske vojske i specijalnih postrojbi MUP-a usmjeren prema snagama neprijatelja u Okučanima koje su svladane do 13 sati i 20 minuta istog dana, čime je uništen 18. zapadnoslavonski korpus Srpske vojske Krajine. Do kraja dana snage Hrvatske vojske izbile su na rijeku Savu i uspostavile nadzor nad državnom granicom. O silovitosti udara hrvatskih snaga i teških borbi za oslobađanje zapadne Slavonije govori i podatak o 42 poginula hrvatska ratnika, uz 162 ranjena, a pobunjeni Srbi srušili su i avion MiG-21 kojim je upravljao Rudolf Perešin koji je poginuo. Dana 4. svibnja poslije podne, nakon jakog topničkog i pješačkog napada snage pobunjenih Srba posredstvom Ujedinjenih naroda zatražile su predaju. Ostaje zabilježeno da je to bila predaja jedne cijele neprijateljske brigade, a uhićen je i jedan od vođa srpske pobune, Veljko Đakula. Ratni zločinac Milan Martić nakon toga je, kao odmazdu, naredio raketiranje civilnih ciljeva u Zagrebu, Karlovcu i Sisku. Oslobađanjem zapadne Slavonije, Hrvatska je svima dala do znanja kako je Hrvatska vojska spremna za oslobađanje svih okupiranih prostora Republike Hrvatske, ali i Bosne i Hercegovine. Naredne operacije to su i dokazale. Anton Kukuruzović prisjeća se i pripadnika 5. gardijske brigade poginulih u operaciji Bljesak, Ivan Sertić, Ivan Mateša i Milan Kumić iz 4. bojne, te Nikola Ljubičić, Vinko Ljubičić, Salko Čavalić, Mirko Glavaš, Dragoja Davidović i Josip Martinović,
iz izvidničke desetine spomenute 80. gardijske bojne, kasnije pridodane Sokolovima. Njihovim obiteljima, kao i obiteljima svih poginulih u operaciji Bljesak, ovim putem želimo iskazati iskrenu sućut. A za kraj želimo svima koji su u Bljesku oslobodili značajan dio hrvatske zemlje iskazati beskrajnu zahvalnost.